Što bismo učinili da znamo kako imamo još samo 8 dana života? Takva situacija dogodila se mladiću iz današnje priče. Poslušajmo. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Vid Milković i predstavljam YouTube kanal Stopama Padre Pija. Ovaj redovnik, kapucin i čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Ako vi, član vaše obitelji ili prijatelji, trebate zagovor ovog moćnog sveca, pratite ovaj kanal, preplatite se i kliknite zvona podsjetnika. Lajkajte i podijelite naše videe s vašim prijateljima i članovima obitelji. Zahvaljujemo svima koji su se do sada uključili u apostolat Voljena djeca Padre Pija. Zbog vaše velikodušnosti, ovaj kanal i apostolat i dalje rastu. Više o apostolatu i kako nam možete pomoći, saznajte u poveznici ispod ovoga videa. Kako je u samostanu San Giovanni Rotondo često bila gužva i mnogi su željeli vidjeti i dotaknuti svetog Padre Pija, nemali broj puta na ulazu su stajali zaštitari, tjelohranitelji ili čak policajci. Jednoga takvoga dana na ulazu je stajao mladi policajac u punoj snazi. On se mogao nositi sa svim situacijama, pa i kada su ljudi raznim trikovima željeli doći što bliže ocu Piju. Činilo se da ovaj policajac je savršenog zdravlja, no Padre Pio, koji je često dobivao nadahnuća odozgor, dobio je spoznaju o ovom mladiću. Bog mu je otkrio nešto važno i to nije bio nimalo ugodan uvid. Ipak Padre Pio je znao da mora reći ovom mladom policajcu tu tešku vijest. Kada je prolazio pored njega, rekao mu je: kada završim s molitvama zahvale, slijedite me do moje ćelije, jer želim razgovarati s vama. Mladić je bio oduševljen time što mu se otac Pio obratio, još više što je htio s njime razgovarati. Kakva čast! Ali kada je razgovor počeo, to se oduševljenje pretvorilo u tugu. Padre Pio mu je rekao: slušaj, sine moj, za 8 dana ćeš otići u kuću svoga oca, tamo ćeš umrijeti. Mladić nije vjerovao, nije želio vjerovati. Bio je savršenog zdravstvenog stanja. To je rekao Padre Piju, ali svećenik se nije dao pokolebati. Dodao je: ne brinite, osjećat ćete se još bolje za 8 dana. A što je uopće život nego hodočašće? Na putu smo, sine moj. Zaključio je otac Pio. Savjetovao je mladiću da zamoli malo slobodnog vremena na poslu, kako bi mogao dovesti u red sve potrebno. Čovjek je pitao može li još nekome reći što su razgovarali na ovom susretu. A to je Padre Pio odgovorio: ne trenutno. Pričekajte dok ne dođete kući. Mladom policajcu nije bilo lako dobiti slobodne dane da ode kući, jer kada je otišao razgovarati s načelnikom policije, činilo se da je u savršenom zdravstvenom stanju i nije mogao dobiti slobodno. Ovaj mladi policajac nije mogao reći svome šefu o proročstvu Padre Pija, jer je obećao da će o svemu šutjeti. Padre Pio je intervenirao, no ne znamo točno kako, ali dobio je potrebno dopuštenje za ovog mladića. Po dolasku kući, mladi policajac svojoj obitelji priopćio tu vijest. I oni su bili zapanjeni i također nisu htjeli vjerovati. Ali on je nastavio sređivati nedovršene stvari u svome životu i ljudi su u njegovoj okolini vidjeli kako je ozbiljno shvaćao savjet oca Pija. 8 dana kasnije iznenada je umro, točno onako kako je Padre Pio predvidio. Padre Pio je u tome vidio veću stvarnost, mnogo veću od naših malih svakodnevnih kušnji s kojima se suočavamo. To je izrazio riječima: što je uopće život nego hodočašće? Svi smo na ovome hodočašću. Na putu smo, sine moj, rekao je. Postoji samo jedna stvar koja je zaista važna: smrt, sud, raj ili pakao. Neumoljiva veličina ovoga čeka svakoga od nas. Dakle, bdimo jer ne znamo ni dana ni časa. Budimo uvijek pripravni na susret s našim Gospodinom. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se preplatili i kliknite zvona podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče.
Također na našoj web stranici, čiju poveznicu možete naći u opisu videa, možete upisati svoje molitvene nakane za sljedeću svetu misu koju će svećenik služiti na nakane svetoga Padre Pija i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e